I krenule su te kontrole, naravno paralelno u nekom trenutku krenuli su izvidi i onda su to tijela koja to trebaju nadzirati. Zato sam svaki put rekla, ako je bilo tko pokušao zloupotrijebiti ili ne daj Bože zloupotrijebio situaciju krize i potresa za neki osobni probitak, taj zato treba odgovarati. Ali ne može zato biti odgovorno ministarstvo, a pogotovo ne deseci mojih kolega, svaki put ću to istaknuti, koji su zaista odgovorno, profesionalno, požrtvovno, ja bih rekla vrlo često riskirajući i svoje zdravlje i svoje živote sudjelovali u obnovi. Podsjetit ću od 1,5 milijardi eura koji su realizirani iz Fonda solidarnosti, više od 500 milijuna je realizirano putem ovog ministarstva i u svim dosadašnjim nadzorima SAFU-a kao tijela koje provodi reviziju nije nađena niti jedna nepravilnost.